Medical Intertrade je osnovan 1.8.1990. u Vukovaru i radili smo biti godinu dana jer je 1991. počeo rat. Pa dobro, ja sam imao čast i mogućnost magistra Žuhadara upoznat i puno prije nego što je otvorio Medical. Znam ga kao osobu izrazite energije, emocije, volio je ljude, strahovito je bio društven, uživao je u društvu ljudi i uživao je u pomaganju. Gledajući kroz magistra Radvana, on je u posao ušao sa izrazito velikom energijom, emocijom, željom, voljom i imao je jasan cilj i viziju u kom smjeru i kako razviti firmu. Strahovito velik uzor i nastojao sam se ugledati u njega i posvetiti se i poslu i razvoju posla, učeći od njega. Sve što smo imali, lijekove i sanitetski materijal smo poklonili bolnici Vukovarskoj i 1.8.1991. smo zatvorili i preselili se u Zagreb, bili smo u Kuševe, pa smo bili u Braća Domani i 1998. smo došli u Svetu Nedjelju. Tu smo kupili prvo ovu zgradu i onda smo se polako širili, bila je dobar okoliš, bila je dobra suradnja sa gradonačelnicima koji su bili, pogotovo sad s ovim novim gradonačelnikom. Kako je osnivač, vlasnik magistar Žuhadar bio farmaceut, onda ga je uvijek vuklo ljekarništvo, bio je šef ljekarne, bio je šef ljekarničke službe. Tako je paralelno uz Medical Intertrade osnovao i ljekarnu Žuhadar, koja je kasnije prerasla u zdravstvenu ustanovu ljekarne Žuhadar, koja danas broji 46 ljekarničkih jedinica i po prihodima je peti najveći ljekarnički lanac u Republici Hrvatskoj. I osnovali smo prije 7 godina u Vukovaru tvornicu lijekova koja se zove Jasenka. Moj muž je htio da se zove po meni. Hvala Bogu, tvornica je narasla, bili su po istim krovom i Medical i tvornica. Prije u 10. mjesecu prošle godine smo morali seliti Medical jer hvala Bogu tvornica narasla. I do daljnjega nadamo se da će biti sve bolja i bolja. Imamo prekrasne ljude na svim mjestima, ovdje uprava koja vodi Medical Intertrade su mladi ljudi koje je moj muž Radvan Žuhadar odgojio i odlični su, u ljekarnama isto i tvornici. Raditi u Jasenki je zapravo odlično iz razloga što smo mi je privatna firma, znači imamo mogućnost formiranja kao proizvodnja vlastitih proizvoda po kvalitetnim sastojcima. Izbor što će biti u novom proizvodu, kako ćemo ga pozicionirati i čemu težimo je zapravo moj posao kao posao voditelja razvoja poslovanja. Želja vlasnika je bila potpunosti integrirati jedan lanac, odnosno osnovati i proizvodnju lijekova i dodataka prehrani. Samim time smo postali jedina vertikalno integrirana, potpuno vertikalno integrirani subjekt u hrvatskom tržištu koji se bavi prometom lijekova i dodataka prehrane. Ti ljudi su vam toliko privrženi firmi, daju sve od sebe, niti pitaju za radno vrijeme, niti pitaju za plaću. Mislim, stvarno su toliko divni. Ja nemam osobno djecu, ali oni su moja djeca i mislim, ja bi za njih učinila sve. Magistar je bio toliko dobročudan i dobronamjerna osoba, ne znam, evo, jednog detalja kojeg se sjetim dosta često. Znači, 92. 3. znači firma je bila tek ponovno u začetku u Zagrebu, trebalo nam je osobno vozilo.
obzirom da je sve u Vukovaru stalo i propalo, faktički nekakvih financija nije bilo, na Jakuševcu smo išli kupiti polovni auto. To je bio nekakav stojadin, tamno plavi, vlasnik vozila nije bio prisutan tamo, nego neki poznanik. Ako smo se dogovorili, magistar je otišao na potpisivanje ugovora, isplatio je čovjeka i prošlo je tome možda 5-6 godina. Putovali su doktorica Jasenka i magistar Radman prema Vukovaru i zove me, joj čuj, sad smo se mimoišli sa autom kojeg smo imali, jel ga se sjećaš, da, kako ne, pa jel ti znaš, jel mi možeš iskopati gdje je taj čovjek, nađite mi tog čovjeka. Čovjek se skoro rasplakao kad je prodavao auto, koliko mu je bilo žao i teško, a prodavao je auto jer je supruga bila bolesna. Kaže, ajde vi meni nađite tog čovjeka da mu ja kupim auto. Znači, to govori koliko on brinuo o svima, faktički o osobi koju nije poznavao, ostala mu je urezana u memoriju, koliko je čovjek bio žalostan ili morao prodati auto. Evo, kad je on imao mogućnost, on mu se želi odužiti i kupiti mu auto. Jedno večer na televiziji sam vidjela, na Mljetu se žalila ravnateljica jedne škole da nemaju ni video, ni televizor, ni ništa. I onda smo mi kupili televizor i video i poslali im, a onda su oni zahvalu poslali ovo, morate snimiti, su djeca, imena djece i napravili su ovaj mozaik gore kao narodni vest. 32 godine sam djelatnik u Medicalu. Jeste naučili u tom procesu nešto u zadnjih 30 godina? Pa jako puno toga u principu, evo da posvećenost, predanost poslu, dobavljačima, kupcima i u principu ono što je magistar Radman uvijek i naglašavao da posao uvijek mora biti obavljen korektno, časno i prema dobavljačima i prema kupcima. Najdraža nagrada koju smo dobili u postojanju Medical Intertrade je za mene Zlatni indeks. To su nas izabrali studenti, ne netko drugi, jer smo davali najviše stipendija od svih, rekla bih, pravnih osoba ili tako. I ne znam koliko sad imamo, bar jedno 25 stipendija. Evo, svake godine dajemo. Ne gledamo ni ko je struka, da će se zaposliti kod nas ili ne, nego čisto da pomognemo mladim ljudima da završe studij. Pa znači od prvog dana faktički magistar Žuhadar i doktorica Jasenka oboje su držali firmu i prema nama djelatnicima su se odnosili kao članovima obitelji. Premda sad obitelj broji preko 500 ljudi, ali od uvijek su nas i štitili i pazili na nas. S vremenom Medical Intertrade je narasao od trojice zaposlenih na 500 zaposlenih koliko evo broji sada. Ljekarne Žuhadar zapošljavaju 270 zaposlenika, a u tvornici Jasenka trenutačno je zaposleno 50 djelatnika. Sve skupa sa tvrtkama kćeri iz Slovenije i Bosne i Hercegovine zapošljavamo preko 800 zaposlenika, čime je Žuhadar grupa jedan od važnijih privrednika i gospodarstvenika u Republici Hrvatskoj. Kroz plaćanje poreza i doprinosa značajno doprinosi ekonomije Republike Hrvatske. Moje ime je Nikola Zima i ja sam voditelj proizvodnje u Jasenki d.o.o. Mi smo tvornica lijekova, dodataka prehrani i kozmetike. Trenutno se nalazimo na našoj lokaciji u Vukovaru, gdje se nalazi i naša tvornica, i laboratorij, i skladište. Tvornica ima 3 različita pogona, pogon za proizvodnju tekućih oblika, krutih oblika i polukrutih oblika, što su kreme, masti i gelovi. Također imamo moderno opremljeni laboratorij kontrole kvalitete. Moram napomenuti da su svi pogoni i laboratoriji opremljeni u skladu sa GMP zahtjevima i smjernicama, odnosno zahtjevima dobre proizvođačke prakse koja je nužna za proizvodnju lijekova. Također jedna od poslovnih aktivnosti kojom se bavimo su analiza i puštanje u promet lijekova iz trećih zemalja. Kao jedna mala tvornica u Vukovaru koja je smještena znači, na istoku Hrvatske i ima jako malo stanovnika i trenutno se u Vukovaru priča samo u nekim segmentima u prošlosti. Mi težimo prema tome da u Vukovaru
dovedemo i radna mjesta i pozicije, da ljudi ostaju u Slavoniji, da se napravo stvaraju svjetski brendovi. Jasenka kao brend je trenutno prisutna u više 25 zemalja koje izvozimo, bilo pod našim brendom, bilo pod uslužnom proizvodnjom. Na našem području, odnosno u regiji, smo u jednoj od 3 vodeće kompanije. Zadnjih 18 mjeseci smo prepoznati kao najbrže rastuća proizvodnja, što nešto govori o brendu. Znači da smo stvarno brend koji je od 2014. zapravo 8 godina, od kad smo stvoreni, napravio veliki pomak što se tiče očuvanja zdravlja i prevenciji, ali i u beauty segmentu koji u Hrvatsku tek dolazi i gdje smo mi stvarno vodeći, odnosno market leader smo, držimo 65% tržišta. Tako da, mislim da što se tiče Jasenkinih proizvoda, da smo tek u nastajanju, što smo dokazali jako brzim razvojem, stručnjacima koje okupljamo pod našim potpisom. Tako da, mislim da je budućnost pred nama.